Predsjednik Srbije Aleksandar Vučića počeo je dvodnevno posjet u Francuskoj, tokom koje bi trebalo da razgovara s francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom o strateškim pravcima unapređenja saradnje s ovom zemljom, Kosovo i Metohiji, ali i rezolucije o Srebrenici i drugim regionalnim pitanjima. Vučiću je po dolazku u Pariz priređena ceremonija svečanog dočeka s vojnim počastima, a potom su intonirane himne Srbije i Francuske. Ispred Palate Invalida Vučića su dočekali vojni guverner Pariza, general Kristof Bad i Frank Roster, delegirani ministar za spoljnu trgovinu, privlačenje investicija, a i francuze u inostranstvu pri Ministarstvu za Europu i spojne poslove Francuske. On je nakon toga položio vijenac na spomen ploču Vjernost za vjernost, a posvećen u srpskim vojnicima, prenijeli su beogradski mediji. Predsjedniku Srbije večera će u 20 časova ispred Jelisejske palete biti priređen na svečani doček uz najviše državne počasti. Predviđeno je da se Vučić i njegov domaćin Macron obrate mediji nakon čega će uslijediti svečana večera. Jelisejska palata je uoče ovog susreta najavila da Macron želi da potvrdi posvećenost i privrženost evropskim integracijama Srbije, kao i daljem radu na normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, što je jedan od uslova za približavanje i članstvo u Evropsku uniju, na čemu insistiraju i Francuska i Njemačka. U posjete, Vučić je rekao da će sa Macronom razgovarati o 14 tema, od odbrane namjenske industrije, nuklearne energije do vještačke inteligencije agencije poljoprivrede, zdravstva, stočarstva, baterija za električne automobile i drugih tema. On je rekao da je Srbija zainteresovana za kupovinu 12 borbenih aviona Rafal, o čemu će razgovarati također s rukovodstvom kompanije Dassault. A predviđeno je da ministar financija Srbije Siniša Mali potpiše i memorandum o razumijevanju s francuskom elektroprivredom o energetskoj tranziciji u Srbiji. Vučić će se sastati i s predsjednikom Francuskog senata, gornjeg doma Francuskog parlamenta, kao i s vodećim francuskim privrednicima okupljanim u poslovnoj zajednici Medef. Francuska je jedan od vodećih investitora u Srbiji, gdje ima 120 svojih kompanija i zapošljava više od 12.000 radnika, a godišnja razmjena dvije zemlje je oko 2 milijarde evra.